zakon koji uređuje način na koji će se postupati sa 20 milijardi eura trebao bi stupiti na snagu za 4 dana, još uvijek nije objavljen u Narodnim novinama. No to nas nije spriječilo da pripremimo zahtjev za ocjenu ustavnosti u onom dijelu koji se odnosi na one famozne alternativne investicijske fondove. Odnosno na odluku vlade koju je vladajuća većina prihvatila u Hrvatskom saboru koja obvezuje mirovinske fondove, obvezne mirovinske fondove u koje svi mi koji smo u ovoj prostoriji moramo izdvajati novac za naše buduće mirovine, da ulažu najmanje 5% svoje imovine u nekakve alternativne investicijske fondove sa garancijom države. Alternativne investicijske fondove koji su očito smišljeni sa idejom da neki HDZ-ovac, možda neki novi Škugor, Barbarić ili Deda Dane, njima upravljaju i da novac hrvatskih građana, budućih umirovljenika, koriste za pitaj Boga što. Ne znamo koja je ideja iza toga, ali u svo dužno poštovanje ovo smrdi do neba. S time da ćemo od Ustavnog suda tražiti ne samo ocjenu ustavnosti, već i da do trenutka dok odluči o ustavnosti ovog zakona suspendira njegovu primjenu u dijelu koji se odnosi na alternativne investicijske fondove.